transport gotovih proizvoda u zemlje Europske unije, jer vozači moraju ići u izolaciju, te nabavka repromaterijala također iz inozemstva, problemi su s kojima se u posljednje vrijeme zbog koronavirusa suočavaju u drvnoj industriji, zbog čega je već sada, poručuju iz hercegovačkog drvnog klastera, na području zemlje proizvodnja smanjena za oko 30%. Glavni izvoz je bio Njemačka i Hrvatska, dijelom i Italija. Međutim, evo, u Italiji je to zamrlo skroz 100%, u Njemačkoj polako se gasi. Svaki dan imamo drugu situaciju, najave da to neće ići. Već imamo kašnjenje objekata koje opremamo, barem ja to znam po svojoj firmi. I tu će se pojaviti ogromni problemi. Koji se između ostalog odnose i na radnu snagu. Već sada postavlja se pitanje kako zadržati radnike. Po uzoru na susjedne zemlje smatraju kako bi država trebala poduzeti određene mjere olakšice. Države u okruženju se snalaze, odnosno prave nekakve mjere da se taj gospodarski kolaps ne desi, odnosno da se gospodarstvenicima na neki način pomogne. Gospodarstvo koje klone u tom momentu, klonula je i država, znači država mora učiniti nekakve korake u smislu pomoći gospodarstvenicima, jer sve počeva na kraju krajeva na gospodarstvu. O čemu je između ostalog bilo riječi i na današnjoj skupštini hercegovačkog drvnog klastera. Naš je prijedlog da država u ovom periodu nekako 2-3 mjeseca nekako ili sa bankama ili sa odgodi otplatu kredita i odgodi uplatu doprinosa. Iako posljedice uglavnom zbog otežanog izvoza već osjećaju, zbog drugih razloga u skorije vrijeme mogle bi postati i veće. Ovisno u kojoj mjeri koronavirus zahvati zemlju u drvnoj industriji, stvorit će dodatne financijske, ali i probleme s održavanjem proizvodnje i zadržavanjem radnika.